Pozdrav svima i dobrodošli u novi fakat. Kako rat u Ukrajini ulazi u 3. godinu, dešavaju se sve veće i veće tenzije u tom dijelu svijeta i idemo vidjeti što se sad događa. Napravit ćemo neki mali osvrt, vidjet ćemo šta pišu mediji. Tako da, evo, dobrodošli, stisnite jedan like i idemo u temu. Znači, rat u Ukrajini ušao je u 3. godinu trajanja, a ukrajinska vojska izgleda da se suočava sa jako teškim stvarima. Navodno da u Ukrajini ponestaje vojnika i streljiva za pružanje otpora i sad su počeli izlaziti van neki ukrajinski nezadovoljni vojnici i zapovjednici i imamo navodno informaciju da je, izjavu jednog zapovjednika, dakle ukrajinskog, koji je procijenio da je samo 60 do 70% od nekoliko tisuća ljudi ostalo u ukrajinskoj vojsci, dakle od početka sukoba. Ostali kažu da su poginuli, ranjeni ili otpušteni zbog starosti ili bolesti. Teške žrtve koje su nanijele ruske snage pogoršavaju katastrofalni uvjeti na istočnom bojištu, gdje se zamrznuto tlo pretvara u gusto blato na neobičajno toplom vremenu, izazivajući vojnicima probleme sa zdravljem. Vrijeme je kiša, snijeg i ljudi zbog toga oboljevaju od najobičnije gripe ili angine. Izvan su akcije neko vrijeme i nema ih tko zamijeniti, rekao je jedan od zapovjednika satnije ukrajinske brigade. Najveći problem u ovom trenutku u svakoj postrojbi je upravo manjak ljudi. Da li to znači da sve manje ljudi u Ukrajini želi ići u vojsku ili jednostavno se radi o tome da ne stiže ona pomoć koja je obećana Ukrajini od strane Amerike i od strane nekih NATO članica, vidjet ćemo. Uglavnom, pred 2. godišnjicu ruske invazije na Ukrajinu, koja se obilježava 24. veljače, dakle, Rusija izgleda da dominira u sukobu u kojem se kombiniraju rovske bitke i iscrpljivanja s visokotehnološkim ratom sa desecima tisuća dronova koje koristi, dakle, Ukrajina, budući da je sada u manjku sa ljudima, pokušava se oslanjati na dronove, pa smo vidjeli da neki dan je izvela par uspješnih akcija sa dronovima gdje je navodno raznijela i nekoliko tih ruskih skladišta oružja. Uglavnom, Rusija zadnjih mjeseci postiže napretke i postigla je jednu dosta veliku pobjedu. Ono što smo prije par tjedana već govorili, da postoji ta bojazan da Rusi zauzmu Avdijiku, to se desilo zapravo i izgleda da su Rusi sad potpuno zaposlili taj grad u Donjeckoj oblasti. Sad imamo još neke izjave ukrajinskih vojnika. Glasnogovornik 3. posebne jurišne brigade, jedna od postrojbi koje su pokušavale obraniti grad, rekao je da su branitelji bili brojčano nadjačani sa čak 7:1. Dakle, da je bilo 7:1 vojnika u korist Rusije naspram Ukrajine. Reuters je razgovarao sa više od 200 vojnika i zapovjednika pješadijskih, dronovskih i topničkih postrojbi u različitim sektorima 1000 km dugog bojišta na istoku i jugu Ukrajine. Dakle, premda su i ukrajinski vojnici dalje motivirani za borbu protiv Rusije, oni su govorili o izazovima pružanja otpora navodno većem i bolje opskrbljenom neprijatelju, dok vojna pomoć sa zapada još uvijek ne dolazi. Sjećamo se ono što je trebalo biti izglasano u Senatu, a što su osporili republikanci. Dakle, ta pomoć ne dolazi još uvijek i ili stiže jako sporo, dakle, od strane zapada, dakle, Amerike i NATO-a, unatoč velikim molbama koje šalje ukrajinski predsjednik Volodymyr Zelenski. Dakle, on i dalje okolo obilazi te zapadne zemlje i moli za te veće vojne pakete. Sad kaže, drugi zapovjednik 59. brigade, koji je rekao da se zove Grigorij, opisao je nemilosrdne napade skupina od po 5 do 7 ruskih vojnika koji bi jurišali do 10 puta na dan kao topovsko meso, što bi jako iscrpljivalo zapravo ukrajinske vojnike. On je rekao, kada se 1 ili 2 obrambena položaja bore protiv takvih napada, dakle tih jurišanja ruskih vojnika, cijeli dan momci se zapravo umore. Rekao je taj ukrajinski
zapovjednik Grigorij, dok su oni njegovi iscrpljeni ljudi bili na kratkoj rotaciji s bojišta u blizini Donjecka koji drže Rusije. Dakle, sad vam govorim navodno od Reutersa, prve zapravo informacije sa navodno te prve crte. Oružje se pokvari i ako ne postoji mogućnost da im se dopremi još streljeva ili da se zamijeni to oružje, tada shvaćate kamo to vodi. Dakle, ukrajinski vojnici zapravo se suočavaju sa manjkom oružja ili sa kvarovima na oružju. Opet kažem, jer ne dolazi ta pomoć sa zapada kako je bilo predviđeno od strane, naravno, Ukrajine. I sad kaže ukrajinsko i rusko ministarstvo obrane nisu odgovorili na upit za komentarom situacije na bojištu i kako obje strane namjeravaju voditi rat do kraja godine. Kažem opet, dakle, ne postoji za sad nijakve naznake da bi se rat trebao završiti. Sjećamo se, bilo prije tjedan dana navodno da je i Putin nešto govorio da bi htio sjesti za stol, a i druga strana, međutim izgleda da su to samo bile prazne priče i floskule i budući da Rusi sad osjećaju da imaju laganu nadmoć nad tim bojištima, oni su sigurno dobili još tu nekakvu jaču motivaciju da krenu sad dalje, makar naravno s druge strane Ukrajinci su dobili također na to još jaču motivaciju da obrane svoju državu. Sad kaže dalje, traže se borci i streljivo jer se Kijev jako oslanja na novac i opremu iz inozemstva kako bi vodio rat, ali budući da je 61 milijarda američkih dolara pomoći SAD-a blokirana zbog političkih nesuglasica u Washingtonu, Kijev je ranjiviji nego ikada prije. Vojnik koji služi u topničkoj postrojbi grad zvan Škorpion rekao je da njegov lanser koji koristi sovjetsko streljivo koje posjeduje nekoliko ukrajinskih saveznika sada radi samo s oko 30% kapaciteta. Ovo nam se dešava u zadnje vrijeme, taj vojnik je rekao, i nema dovoljno stranog streljiva. Topničke granate jako nedostaju i zbog nesposobnosti zapadnih zemalja da održe ritam isporuka. U stanku u američkoj pomoći Europska unija priznala da neće ostvariti cilj slanja 1 milijun granata u Ukrajini do ožujka i to za gotovo prvu polovicu kako je bilo dogovoreno. Michael Kaufman, stručnjak za rusku vojsku pri Carnegievoj zakladi za međunarodni mir, think tanku u Washingtonu, ocijenio je da rusko topništvo ispaljuje čak 5 puta više granata od ukrajinskog, što je rekao i taj zapovjednik Grigorij iz 59. ukrajinske brigade, ako je vjerovati svim tim medijima koji pišu ovakve informacije. Dakle, situacija je stvarno teška sada u Ukrajini. Ukrajina ne dobiva dovoljne količine topničkog streljiva kako bi ispunila svoje minimalne obrambene potrebe i to nije održiva situacija u budućnosti, rekao je Kaufman. Moskva sada kontrolira gotovo 1/5 ukrajinskog teritorija, uključujući Krim, koji je anektirala 2014. čak iako linije bojišta uglavnom stagniraju zadnjih 14 mjeseci. Dakle, Rusija nije Bog zna koliko napredovala, međutim sad u zadnje vrijeme, u zadnjih par tjedana dolazi do situacija i bojazni od strane Ukrajine da Rusija počinje dominirati i zapravo prebacivati rat u svoju korist. Ukrajinski dužnosnici rekli su da njihove oružane snage sada imaju oko 800.000 ljudi, a Putin je u prosincu naredio da se ruske snage povećaju za 170.000 vojnika na čak 1,3 milijuna vojnika. Osim vojnika, obrambena potrošnja Moskve daleko je veća od ukrajinske. Za ovu je godinu namijenila čak 109 milijardi američkih dolara za taj sektor, više nego dvostruko više od ukrajinskog ekvivalentnog cilja od samo 43,8 milijardi dolara, dakle naspram tih 109 milijardi ruskih. Dakle, radi se o duplo većem nekakvom budžetu, kako pišu mediji. Novi zakon koji ima za cilj mobilizaciju još 450 do 500 tisuća Ukrajinaca polako se probija kroz parlamentarnu proceduru, ali nekim vojnicima koji se sada bore značajna pojačanja izgledaju kao daleka nada. I sad ukrajinski ministar obrane Rustem Umerov nedavno je u pismu prema Europskoj uniji ocijenio da je manjak topničkog streljiva kritičan, pozivajući europske čelnike da učine nešto više kako bi povećali opskrbu oružja prema Ukrajini.
Dakle, sa svih strana imamo taj vapaj da se Ukrajini isporuči još više oružja kako bi se obranila protiv Rusije koja napreduje na tom teritoriju. U pismu je naveo da Ukrajini apsolutno kritično treba minimalno 6.000 topničkih granata svaki dan, a njegove snage mogu ispaliti samo 2.000 tih granata na dan. Dakle, Zelenski sprema potpunu mobilizaciju, dakle, fali i ljudstva, fali i oružja Ukrajini i sad ćemo vidjeti kako će se dešavati daljnja situacija. U nedostatku ljudstva Ukrajina se jako oslanja na te vojne dronove. Konvencionalne ratne zrakoplove može se relativno rijetko vidjeti iznad bojišta, uglavnom zahvaljujući protuzračnoj obrani, no na nebu dakle, se vodi drukčija bitka i obje strane nastoje steći premoć sa dronovima. Dakle, jedna nova vojna tehnologija koja je sad zapravo glavna karakteristika tih modernih ratova. Dronovi su postali jeftini i mogu pratiti kretnje neprijatelja i precizno napadati svoje mete. Kijev nadgleda procvat proizvodnje dronova i inovacija i razvija napredne dronove dalekog dometa, a Moskva ne zaostaje za Kijevom i jako puno ulaže u dronove. Također ima i onu relaciju dobro sa Iranom. Iran je poznat po proizvodnji dronova i dakle kaže Rusija je zbog toga poništila u startu tu ravnu prednost Ukrajine sa dronovima, a samo na ukrajinskoj strani prošle godine od proizvođača naručeno čak više od 300.000 dronova, a više od 100.000 ih je poslano na bojište. To je izjavio ministar za digitalni razvoj Mihailo Fedorov za Reuters. Snažan fokus sada je na laganim okretnim FPV, takozvanim dronovima, čiji piloti imaju pregled situacije na bojištu iz prve ruke, zahvaljujući kameri koja je montirana dakle, na letjelici na tom dronu. Zelenski je postavio cilj da Ukrajina ove godine proizvede dakle, preko 1 milijun tih FPV dronova. Međutim, s druge strane, isto vrijedi i za Ruse, čiji su dronovi sada brojniji od ukrajinskih, po ukrajinskim pilotima iz čak 3 postrojbi, dakle, po izvještavanju navodno ukrajinske vojske. Rusko ministarstvo obrane objavilo je ovaj mjesec da je Rusija povećala proizvodnju vojnih dronova u proteklih godinu dana, ne otkrivajući točne brojke. Kako upotreba dronova raste, obje strane jačaju i razvoj elektroničkih sustava koji mogu poremetiti frekvencije se koriste u komunikaciji pilota s dronovima kako bi se srušili ili promašili metu. Sad, jedan vojnik Darwin, 20-godišnjak koji je napustio studij medicine kako bi se pridružio vojsci kada je Rusija napala Ukrajinu, usporedio je aktualnu utrku u naoružanju dronovima s onom između ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane. Zrakoplovi su dominirali u Drugom svjetskom ratu, ali moderni sustavi za protuzračnu obranu u velikoj su mjeri ograničili njihovo korištenje u ovom ratu. U budućnosti siguran sam da će se dogoditi isto s dronovima. Koncentracija i učinkovitost elektroničkog ratovanja postaće tolika da će bilo kakva veza između drona i njegovog pilota postati nemoguća. I sad još imamo Američki institut za ratne studije koji je objavio kasno sinoć kako zapravo nikad nije bila gora situacija u Ukrajini i da Rusi napreduju sa svih strana i da se Ukrajini ne piše dobro bez značajne pomoći Zapada. Sad, da li je taj Američki institut pod kontrolom ili pod utjecajem Bidena, to ne znamo, u smislu da se odobri taj paket koji su demokrati htjeli odobriti od čak 120 milijardi za Ukrajinu, Izrael, Tajvan i za granice. Uglavnom, iz toga Američkog instituta su poručili da ruske snage provode ofenzivnu operaciju s više strana u potrazi za operativno značajnim ciljem gotovo prvi put u više od godinu i pol dana. Izgledi ove ofenzive u sektoru Harkiv i Lugansk daleko su od jasnih, ali njezina početna izvedba označava značajan zaokret u pristupu ruske operativne razine. Dakle, dešavaju se nekakve nove stvari, nekakve novi momenti u ratu između Rusije i Ukrajine. Dakle, ti svjetski mediji, mainstream mediji su malo okrenuli narativ. Sad uglavnom svi pišu da Rusija ostvaruje značajan napredak i da situacija u Ukrajini nije dobra. Sad kažem opet, da li je to zato da se što prije Ukrajini naravno odobri ta pomoć u novcu i u oružju, ili se radi o nekim drugim stvarima. Tek ćemo vidjeti kako će se razvijati ti događaji dalje. Uglavnom imamo dosta panične natpise u mainstream medijima, a jedno od najpaničnijih natpisa možda je izjava Jurija Riženkovog,
izvršnog direktora Azovstala u Mariupolju, dakle koji je vodio tu čeličanu, koji je izjavio da ako se Putina ne zaustavi sada, da će pokrenuti treći svjetski rat i da ako Ukrajina padne, da će morati američki i europski vojnici ratovati. Dakle, eto, to su neke sad lude, panične izjave koje se dešavaju trenutno u svim svjetskim medijima, tako da je taj zapadni mediji su malo promijenili taj narativ što se tiče rata u Ukrajini. Uglavnom, činjenica je da sad trenutačno Ukrajini hitno treba oružje, hitno joj treba pomoć i da je sada trenutno situacija u Ukrajini dosta loša po Ukrajinu i vidjet ćemo kako će sad reagirati svijet, kako će reagirati Zapad, da li će se dalje ići u te nove ratove, da li će se dalje ići u investiranje u ratove. I naravno onda za kraj imamo i ne možemo bez Trumpa, ali tako, koji uvijek ima neke svoje zabavne, šokantne izjave, koji je izjavio da je zabrinut. Dakle, u svom intervjuu za Fox komentirao je opasnost od nuklearnog rata u kojem bi samo jedna bomba mogla uništiti New York i Južnu Karolinu. Ta njegova izjava mnoge ostavila u čudu, još gore nego ona izjava kad je zapravo pozvao Rusiju da napadne NATO prije 2 tjedna, koja je bila potpuno lužička izjava. Sad je, dakle, u novom intervjuu sa Laurom Ingram za Fox News rekao da je zabrinut zbog sigurnosti svojih pristaša. Kaže, ti ljudi i svatko u ovoj prostoriji je trenutno u velikoj opasnosti. Imamo nuklearno oružje kojim da pogodite New York, uništena bi bila i Južna Karolina. Dakle, on aludira na to, gledajući taj intervju, da nikad ne bi došlo do rata u Ukrajini da je on bio predsjednik, jer je on, naravno, on bi rekao onda Putinu da on zaustavi taj rat, oni su bili kao dobri i da zapravo nikad ne bi započeo uopće taj rat. Tako da opet Trump puni te stupce i trese američke i sve zapadne i ostale medijske prostore. I za kraj imamo vijesti koje trenutno tresu cijelu Europu, a koje su zapravo u magli od ovih svih ratova, a to je da nikad više ilegalnih migranata nije ulazilo ili pokušavalo ući u Europu, a najnoviji slučajevi su upravo tu kod nas. Srbija, Bosna i Hercegovina i preko Bosne i Hercegovine ulaze u Hrvatsku, tu kod nas. Zadnje vijesti su da su srpska policija vratila ilegalne migrante sa granice, dakle s Makedonijom, dakle uspjela ih je otjerat. Kako je Guardian prenio, skinuli su ih do pasa i vratili natrag, a tu kod nas u Hrvatskoj, kaže, ilegalni migranti koji preko BiH pokušavaju doći do EU počeli su pribjegavati nasilnim prelascima granice s Hrvatskom, u koju ulaze motornim vozilima u punoj brzini preko graničnih prijelaza i pritom bježe od policije. Dakle, ne samo da ilegalno ulaze, pokušavaju ući i kod nas i u EU, nego to rade i na način da ugrožavaju zapravo ljudske živote. Tu informaciju potvrdila je granična policija BiH te hrvatski MUP uz konstataciju kako je nova taktika ilegalnih migranata zabilježena od početka ove godine, od kada je u pokušaju ilegalnog prelaska granice zaustavljeno oko 1600 migranata. Dakle, treba se pohvaliti našu hrvatsku policiju koja radi za sad jako dobro ovaj posao. Dakle, dobro zaustavlja te ilegalne migrante, međutim, naravno, ne možeš sve to uspjeti zaustaviti i migranti pronalaze kombi vozila i ostala automobila i motorna vozila i onda potom u velikoj brzini pokušavaju projuriti cestama preko manje prometnih graničnih prijelaza, dakle ne obazirujući se na policiju koja ih u tome pokušava zaustaviti, kako pišu HINA i HRT. Nekoliko odvojenih incidenata takve vrste zabilježeno je na graničnim prijelazima koji gravitiraju Bosanskoj Gradišci te Unskoj Šanskoj županiji u BiH, na krajnjem sjeverozapadu te zemlje gdje je najveća koncentracija migranata koji pristižu preko Srbije i Crne Gore. 2 slučaja nasilnog prilaska granice zabilježena su na prilazima namijenjenim lokalnom stanovništvu. U očitovanju MUP-a Hrvatske stoji kako su metom ilegalnih migranata postali prilazi Bogovlja, Hadžin potok, Pašin potok, Zagrad i Kordunski Ljeskovac, Tržačka Raštela. U jednom od takvih slučaja pokušaja nasilnog prelaska granice na području Slunja za malo je ozlijeđena hrvatska policajka.
Na graničnom prijelazu bila je policijska službenica koja je skokom u stranu izbjegla nalet vozila. Nakon toga su policijski službenici na području općine Cetingrad zaustavili vozilo i tom prilikom se vozač dao u bijeg, ali je brzo uhićen. Dakle, priopćio je hrvatski MUP. Eto, sve više i više imamo tih pokušaja, dakle, a to vam je i zbog ovih, zbog nekih agendi o kojim, naravno, već te stvari znate, a vidimo i da se dešavaju ovi ratovi koji su također vjerojatno dio neke agende i ljudi onda jednostavno očito u potrazi za boljim životom ili zbog nekih drugih stvari, već smo pričali, da li zamjena stanovništva, da li zbog toga što fali radne snage na zapadu, jednostavno dolaze ovdje i dešavaju se ovakve stvari. Eto, to je bilo to za danas. Ostavite jedan like za temu, pogledajte nas u idućoj epizodi, pretplatite se na kanal ako niste, stisnite taj subscribe, šerajte video i lijep pozdrav i svako dobro. Vidimo se.